Drage moje učenice, pred nama je sat matematike na kojem ćete naučiti zbrajati u ovom obliku kao u naslovu 7 plus 5. Pa zato će vam biti potreban vaš udžbenik na 118. stranici. Možete ga otvoriti. U gornjem desnom uglu nalaze se zadaci ponavljanja, ono što već znate. Možete zaustaviti video, riješiti zadatke i onda nastaviti kako biste provjerili jeste li to točno riješili. 5 je jednako 2 plus 3, 9 je jednako 4 plus 5, 10 je jednako 7 plus 3, 6 plus 4 nam daje 10 i ono što je, vjerujem, bilo lako, 10 plus 2 jednako je 12, 10 plus 5 jednako je 15. Da biste naučile zbrajati u obliku 7 plus 5, imamo jedan zadatak riječima koji kaže da se u dvije vaze nalazi različit broj cvjetova. U prvoj vazi to je 7 cvjetova, a u drugoj vazi ukupno 5 cvjetova. Nas zanima koliko ukupno ima cvjetova u obje vaze. Poznat nam je broj cvjetova, a to je u prvoj vazi 7 i u drugoj vazi 5, a ono što je nepoznato je koliko ukupno ima cvjetova u obje vaze. Kako ćemo to izračunati? Jednostavno, zbrojit ćemo 7 i 5. Na koji način? Razmislite. Idemo upotrijebiti nešto što ste vi već naučile, a to je da znate izračunati koliko je 7 plus 3. Zato ćemo u prvu vazu prebaciti 3 cvijeta iz druge vaze. Evo ga, prebacili smo 3 cvijeta iz druge vaze u prvu. To znači da 7 cvjetova iz prve vaze i 3 cvijeta koja smo prebacili daje ukupno 10 cvjetova. No, mi smo ih trebali prebaciti 5. Preostalo nam je još 2 cvijeta u drugoj vazi koje trebamo prebaciti. Napravit ćemo i to. Prebacit ćemo ova 2 cvijeta. I došli smo do odgovora da je 10 cvjetova iz prve vaze i 2 cvijeta iz druge vaze 12 cvjetova. Time smo došli do odgovora da će u prvoj vazi ukupno biti 12 cvjetova, odnosno da u obje vaze ima ukupno 12 cvjetova. Još jednom, 7 plus 5 možemo zapisati kao 7 plus 3 plus 2. To nam je isto što i 10 plus 2, a to je 12. Kraće zapisujemo kao 7 plus 5 jednako je 12. To možemo provjeriti i na brojevnoj crti. Pronaći ćemo broj 7 i dodati mu 5 na koji način? Tako da ćemo prvo broju 7 dodati 3 da bismo došli do nečega što već znamo, a to je da je 7 plus 3 jednako 10 i potom još tih 10 plus 2, a to je 12. Ili, ako vam je lakše, odjednom 7 plus 5 jednako je 12. Pri dnu 118. stranice nalazi se zadatak koji kaže zašto su zamijenjena mjesta pribrojnicima. Pa idemo vidjeti, u prvom zadatku piše 6 plus 2 plus 4 je isto što i 6 plus 4 plus 2. Vi ste već naučile da zamjenom mjesta
pribrojnicima, zbroj ostaje isti, ne mijenja se. Ovo je napravljeno upravo zato da vam bude lakše izračunati, odnosno da znate koliko je 6 plus 4, a to znate da je 10, i prepišemo 2, 10 plus 2 jednako je 12. Isto to događa se i s drugim primjerom, 7 plus 8 plus 3. Nije li lakše zapisati 7 plus 3 plus 8, jer znamo da je 7 plus 3 jednako 10, plus 8 daju 18. Prepišite u svoje bilježnice naslov zbrajanje 7 plus 5 i zapišite ova dva načina zbrajanja. Preostaju vam zadaci u udžbeniku na 119. stranici i u zbirci zadataka na 111. Tipovi zadataka su isti, pa ćemo samo ukratko proći što se od vas traži u svakom zadatku. U prvom izračunati zbroj, s tim da imate ovdje kuglice koje će vam pomoći pri zbrajanju, odnosno rješavanju vaših zadataka. U drugom zadatku isto tako, ali nemate sad ovih kuglica. Dulji i kraći način koji se nalazi pri dnu. Treći zadatak, koristeći se brojevnom crtom, zbrojite 6 plus 5 i ovaj vam je već zadatak nacrtan na brojevnoj crti, a sami trebate zbrojiti 8 plus 6, 7 plus 7 i 8 plus 9. Zatim u četvrtom izračunati, a možeš se i koristiti brojevnom crtom. I na kraju peti zadatak koji je malo teži, na temelju zadane jednakosti smisli i napiši zadatak riječima. 6 plus 9 jednako je 15. Možeš sama osmisliti svoj zadatak koristeći što god želiš, predmete, životinje, biljke, može biti kao i ovo što smo danas radili, vaze sa cvijećem, a možeš biti maštovita i osmisliti svoj zadatak.